Hrvatska ima novu atletsku zvijezdu. 20-godišnji Marko Čeko proteklog je vikenda postao hrvatski prvak u trčanju na 100 i 200 metara te u skoku u dalj. Mediji ga zato već opisuju kao hrvatskog Carla Lewisa. Uspjeh je ostvario trenirajući u svom Kninu iz kojeg unatoč brojnim ponudama ne želi otići. Evo nam usred sa starta Čeko, Kolar i Vašković, da vidimo. Čeko je stavio... 3 discipline, 3 titule prvaka. Čeko poput Husajna Bolta ubrzava. Pozlatio je Marko svoj debiju u svijetu seniorske atletike na 100 i 200 metara i u skoku u dalj. Zvuči nevjerojatno, ali istinito. Presretan sam. Jako je bila velika konkurencija, naravno ipak je to državno seniorsko. Vrlo uvjerljivo je što je najvažnije sa jednim sjajnim rezultatom u skoku u dalj, znači pređena je ta magična granica od 8 metara. Marko je četvrti hrvatski atletičar koji ju je preskočio. Njegovih 8.04 treći je rezultat na hrvatskoj tablici skoka u dalj. Čestitke stižu sa svih strana, virtualno i uživo. Kao bivši atletičar, kratkotrajni, vrlo dobro znam što znači taj rezultat koji je on postigao. Prvenstveno u skoku u dalj. Slavlje im nije pomutilo ambicije. Rezultatska letvica je podignuta, u skladu s tim i ciljevi. U tijeku su pregovori o nastupu u Dijamantnoj ligi. U bliskoj budućnosti su ganjane normi za sva velika natjecanja. Naravno, svi znamo šta je to najveće, znači olimpijske igre. Norma za olimpijske igre je 8.22. To je dohvatljivo. Mislim da mogu, jer sljedeće godine su olimpijske igre i to me možda malo posrećilo. A tu sreću ovaj dvojac strpljivo gradi već 12 godina. U više nego skromnim uvjetima. Treniralo se doslovce na ledini uz igralište nogometnog kluba Dinare. 2017. donosi prekretnicu. Prvih 120 metara staze rezultat je humanitarne akcije Kninske udruge Čarobni svijet. A onda je novcem iz državnog i gradskog proračuna sagrađen i prošle godine otvoren cijeli atletski stadion. Marku i njegovu treneru pljušte ponude sa svih strana svijeta. Uzalud. Nudilo su mi sve u Americi, sve uvjete, ali nema tu nekih velike razlike između uvjeta u Kninu i u Americi. Vjerujem svom treneru. Već je prvog dana kako sam počeo trenirati. Kninski atletski inkubator već stvara nove zvijezde. Ja sam Danijela Jelić, imam 15 godina i trostruko sam državna kadetska prvakinja Hrvatske u skoku u dalj na 60 metara i 100 metara. Tko onda ne bi vjerovao u kninske olimpijske snove? Za Tokio. Stigao nam je Hrvoje knjige. Hrvoje, ime Marko Čeko treba zapamtiti. Očekujemo puno od njega. Da, želimo mu da mu se ostvare svi ti njegovi olimpijski snovi.